Kada bi danas ja kao zastupnik uputio prijedlog Hrvatskom saboru da nekome objavi rat, onda bi to predsjednik Hrvatskog sabora uvrstio u dnevni red. Kada bi uputio zahtjev za promjenu Ustava, to bi isto predsjednik Hrvatskog sabora uputio u dnevni red. Kada bi predložio odluku o raspisivanju referenduma da izađemo iz Europske unije, i to bi predsjednik Hrvatskog sabora uvrstio u dnevni red. Kada bi predložio odluku o promjeni granica Republike Hrvatske da Piranski zaljev ustupimo Sloveniji, i to bi predsjednik Hrvatskog sabora stavio u dnevni red, ali kada bi uputio prijedlog za izmjenu poslovnika, kojom bi recimo povećao pravo sa 3 na 5 opomena, to predsjednik Hrvatskog sabora ne bi uvrstio u dnevni red temeljem odluke Odbora za Ustav. Ja mislim da je ovo dovoljna sličica koliko je ponašanje apsurdno i koliko je pred Ustavnim sudom lagan zadatak. Hvala.